Višegodišnja agonija mještana općine Erdut oko opskrbe plinom privodi se kraju. Sve je krenulo nizbrdo kad je Emanita, poduzeće koje je trebalo provesti plinifikaciju, propalo. Sada je plinsku mrežu kupio Crodux Plin, potrebno je napraviti studiju opravdanosti, te se najavljeno je može raspisati natječaj za dodjelu koncesije. Nadamo se da smo konačno došli do rješenja i da smo našli jednu firmu, odnosno firma koja je kupila u našu plinsku mrežu ili linije, će vjerojatno doći do rješenja za to sve. Rješenje će biti potrebno naći kad je vodoopskrba, odnosno odvodnja u pitanju. Do sad je u ovoj općini u vodoopskrbu uloženo 20 milijuna kuna, no nužna su nova vrijedna ulaganja kao i za realizaciju projekta odvodnje koji je u fazi pripreme. Kompletan ovaj sustav dalje Aljmaš Erdut ima potpuno pitku vodu i napravljen je jedan veliki dio posla oko izgradnje prstena kojim su ova naselja spojena u jedinstveni sustav. Naravno da je ostalo još nekoliko stvari koje treba riješiti. U prvom redu je to rekonstrukcija kompletne vodovodne mreže u naselju Erdut koja je stara i ne može funkcionirati u ovakvom sustavu i potrebne su još neke sitne rekonstrukcije, no najveći zahvat će u narednim godinama biti na području izgradnje sustava odvodnja. U suradnji sa komunalnim poduzećima, u suradnji sa regionalnom razvojnom agencijom, sa nositeljem naravno općine Erdut, aplicirat ćemo i vodoopskrbu na području općine Erdut i kanalizaciju, odnosno odvodnju na predpristupne fondove, odnosno strukturne i kohezijski fond, jer je ovo zaista velika investicija, kompletna izgradnja i ovo dijelu vodoopskrbe i u dijelu odvodnje. Svih naselja na području općine Erdut je preko 150 milijuna kuna. Puno više novca, točnije 10 milijuna eura, košta će izgradnja bioplinskog postrojenja za proizvodnju električne energije u dalju. Pregovori s investitorom su u tijeku. To je investicija koja će zaposliti 50 do 60 ljudi, ali ono što je još bitnije, to je investicija koja će dati priliku i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima da se uključe sa svojim nus proizvodima da bi ovo postrojenje moglo funkcionirati. Od važnijih projekata u općini Erdut koji će realizirati u suradnji s županijom treba još izdvojiti i obnovu ceste za Marinovce u vrijednosti 1.600.000 kuna. Oko 1 milijun kuna koštati će izgradnja vinskog muzeja, čime će se turistička ponuda ovog kraja dodatno obogatiti.